U stalnom povlačenju konopca između industrijskog razvoja i očuvanja prirodne baštine, koja je svaki dan na sve većem udaru pod prijetnjom nestanka, zahvaljujući oduševljenju i entuzijazmu zaljubljenika prirode, prevladao je razum i stvoren je Nacionalni park Una, koji bilježi geografske, vegetacijske, hidrološke i geološke fenomene, kao i bogatstvo biološke raznolikosti cijelog slivnog područja Une i Pounja. Ovaj dragulj se svaki dan brusi, a njegov sjaj otvara oči domaćoj i inostranoj javnosti. Priča i svjedoči o nedirnutoj prirodi, koja je u najvećem dijelu Europe odavno ustupila mjesto asfaltu i betonu. Nacionalni park Una obuhvata područje gdje se dodiruje Bosna i Hercegovina sa Hrvatskom, Plješevica sa Grmečom, Lika sa Krajinom, koje sve zajedno spaja smaragdna kraljica među rijekama, Una, čiji se žubor provlači kroz kanjone i stoljetne šume, privlačeći svojim obalama ljude i čineći ih sretnim i zadovoljnim. Sa aspekta opšte geomorfološkog položaja, šire područje Nacionalnog parka Una pripada regionalnoj cjelini Dinarskog planinskog sistema, koji svojim velikim dijelom obuhvata područje Bosne i Hercegovine i regiju Bosansko-hercegovačkog visokog krša. Područje Nacionalnog parka obuhvata 19.800 hektara, koji administrativno pripada teritoriji općine Bihać i odlikuje se visokim stepenom biološke raznolikosti. Ekosistemi u kanjonu rijeke Une i njene pritoke Unca nalaze se u optimalnim ekološkim uslovima i omogućavaju razvoj velikog broja raznovrsnih biljnih i životinjskih vrsta izuzetne vrijednosti. Ovdje se nalaze temeljni fenomeni i jedinstvena staništa očuvana u prirodnom obliku, što predstavlja primjer refugijalnog staništa, koje odražava ne samo današnje, već i ekološke prilike u geološkoj prošlosti Europe. Sve je više ljubitelja prirode koji u potrazi za avanturama pohode Nacionalni park Una, ali i naučnika koji žele detaljnije izučiti bogatu floru i faunu ovog jedinstvenog područja i na potpuno nov način pokušati javnosti prezentirati život zvijeri i njihovo kretanje na ovom prostoru. U prostranstvima hrastovih i bukovih šuma, protkanih borovima i smrekama, živi kralj šume, smeđi ili mrki medvjed, Ursus arctos, najmoćnija evropska zvijer, koja nema prirodnog neprijatelja osim čovjeka. Imajući u vidu značaj očuvanja biodiverziteta nacionalnog parka te zaštitu biljnog i životinjskog svijeta na ovom području, uprava Nacionalnog parka Una odlučila je posvetiti naročitu pažnju smeđe medvjedu, životinji koja je u pojedinim dijelovima zapadne Europe skoro nestala, prvenstveno radi nemara ljudi. Projekat Divljina i život zvijeri Nacionalnog parka Una je projekat veoma bitan za javno preduzeće Nacionalni park Una, pogotovo što u svojoj ranoj fazi razvoja smo pokazali da imamo kapaciteta ljudskog i tehnološkog, odnosno tehničkog, da uradimo najzahtjevnije projekte kada je u pitanju naučno-istraživački rad. Naravno, uz pomoć prijatelja Univerziteta Zagrebačkog, odnosno Sveučilišta Zagreb i Veterinarskog fakulteta, zatim Univerziteta u Sarajevu i Univerziteta u Bihaću, zajedno sa partnerima sa područja Bihaća, Nacionalni park Una je proveo 18 mjeseci u istraživanju zvijeri Nacionalnog parka Una, odnosno 3 najveće zvijeri evropske, to su medvjed, vuk i ris, a fokus je bio na medvjedu. Ovo je prvi put u istoriji Bosne i Hercegovine da je ovakav projekat započet na našem području.
Uhvatiti živog medvjeda, a potom ga neozlijeđenog ponovo pustiti u Bosni i Hercegovini još nikome nije pošlo za rukom. Evo nas ovdje u Nacionalnom parku Una, blizu brda Ljutoć, gdje smo odlučili da ćemo pokušati uhvatiti medvjeda da bismo mu stavili GPS ogrlicu oko vrata radi telemetrijskog praćenja. To je jedan projekt prvi takve naravi ovdje, čini mi se, u Bosni i Hercegovini, gdje je cilj da bismo saznali nešto o životu medvjeda, o njihovom kretanju, korištenju staništa, o aktivnosti, općenito o načinu života. Način na koji se to radi je tako da mu se stavi ogrlica za praćenje i tijekom onda idućih godinu ili 2 dana, ovisi koliko dugo baterija izdrži na ogrlici, mi znamo gdje se on kreće, gdje živi, kako živi, ali prije toga da bismo mu uopće mogli staviti ogrlicu moramo ga živoga uhvatiti, pa uspavati i tek onda staviti ogrlicu. U projekt smo ušli svjesni da slika dobroćudnog mede iz dječjih slikovnica nije ono s čime ćemo se sresti tokom ovog projekta i da je krajnji ishod neizvjestan, jer je medvjed inteligentni oportunist kome nije lako ući u trag po nepristupačnom terenu i uhvatiti ga u zamku. Odlučili smo da akcija hvatanja medvjeda započne u jesen 2012. godine obilaskom terena i traženjem najboljih lokacija za postavljanje zamki. Na odabrana mjesta prvo smo postavili hranu, ovaj put ribu, i automatske kamere koje reagiraju na promjenu temperature i pokret, s kojima smo mogli pratiti kretanje divljači na lokaciji predviđenoj za postavljanje zamke. Kamere su nam otkrile da su šumski stanovnici vrlo brzo pronašli naše mamce i jedni za drugima ih počeli obilaziti. Prvo lisica, potom vuk. Čak i suri orao je opazio mamac, a onda kralj šume. I to ne samo jedan. Vrlo oprezno obilaze naše zamke, samo njuše, gledaju, ali još se ne odlučuju da uzmu ponuđeni mamac. Nakon pregleda kamera i snimaka koji su načinjeni, odlučili smo na koju lokaciju treba postaviti zamku. Evo da se vidi, sad mi smo ugradili jedan manji prostor i onemogućili pristup mamcu sa svih drugih strana, osim kroz ove prolaze gdje se zapravo nalaze zamke. I to je taj jedan standardni način kako se može uhvatiti medvjeda. On je vrlo zainteresiran doći na takve mamce, već imamo na ovom mjestu snimljenog medvjeda da je ranije dolazio na mamac. Ova automatska kamera je to snimila. No naravno sad kad smo mi tu hodali, omotali se okolo, neko vrijeme neće dolaziti jer smo ostavili mirise, ali treba čekati pa će on opet doći. Medvjed ima vrlo osjetljiv njuh i prije nego što se zamka kompletira, morali smo u vodi prokuhati sve metalne dijelove kako bi otklonili i najslabiji miris koji bi medvjeda mogao odvratiti od prilaska zamci. Ove žice su dio alarmnog sustava, znači kad se zamka aktivira mi ćemo isti čas dobiti SMS poruku koja će nam reći da je zamka aktivna i možemo ići odmah i u noći na mjesto da bi počeli obrađivati, uspavati životinju, to jest da ona ne čeka predugo u zamci. Zamku je potrebno dobro maskirati. Prilikom kretanja, medvjed izbjegava stajati na grane i druge prepreke. Na ovaj način nastojimo ga navesti da tokom prilaženja mamcu stane upravo na mjesto sa pripremljenom zamkom, koja se nalazi između postavljenih grana. Evo ovdje iza mene se nalazi to mjesto na kojem smo odlučili da ćemo hvatati medvjeda. Tu smo postavili 2 zamke, a mamac je riba, pastrve. Te zamke ga hvataju za nogu i mi smo na taj način uhvatili već preko 70 medvjeda, to je standardna metoda za hvatanje medvjeda u svrhu istraživanja. Taj cijeli sustav je povezan na GSM alarm i čim se aktivira, čim se medvjed uhvati, mi to znamo preko SMS poruke i odmah dolazimo i medvjeda uspavljujemo. Tako da nema nikakve apsolutne opasnosti da će medvjed biti ozlijeđen ili da će se nešto s njim dogoditi. Nakon postavljanja zamke, odlazimo zadovoljni urađenim poslom, uvjereni da smo izabrali najbolju lokaciju. U međuvremenu, dok smo postavljali zamke, pored naših vozila je prošao veliki vuk
i obilježio svoje područje, dajući do znanja da je to njegova teritorija. Završetkom našeg posla počinje neizvjesnost i čekanje signala o aktiviranju zamke. Nakon 5 dana čekanja, u 3 ujutro stiže SMS poruka da je zamka aktivirana. Cijeli tim se brzo okuplja i krećemo prema lokaciji sa koje je poruka upućena. Stila je poruka. Važno je na vrijeme stići do zamke, udaljene oko 30 km južno od Bihaća, kako bi što prije uspavali medvjeda i spriječili da se povrijedi, te ga brzo veterinarski obradili i pustili u divljinu. Vozimo prema zamci i svako od nas razmišlja da li je medvjed u zamci, hoćemo li ga uspjeti uspavati, kako će to sve proteći. Put je loš, skoro neprohodan. Nalazimo se u najnepristupačnijem dijelu nacionalnog parka, u koji vozilom niko ne zalazi. Možete krenuti. Napokon stižemo do zamke. Naprežemo oči i osluškujemo. Potpuni mrak. Profesor Kusak nas upozorava da budemo oprezni, jer se medvjed uhvaćen u zamku zna pritajiti ispod nabacanih grana ili grmlja i onda iznenaditi. Napetost raste, a onda razočarenje. Zamka je prazna. Pregledamo kameru. Lisica je aktivirala uređaj za slanje signala. Ništa prijatno. Da. Snimatelj bio zaspao. Nisam. Pomalo razočarani vraćamo se, ali ne ide bez problema. Loš put i mala nepažnja. Zamalo smo ostali bez terenca i sve se moglo pretvoriti u dugo, neplanirano pješačenje kroz noć. Imali smo sreće i nastavljamo put bez većih problema. Ponovo višednevno iščekivanje. I kada smo pomislili da je vrijeme da za ovu sezonu odustanemo i deaktiviramo zamke, iza ponoći ponovo signal sa iste lokacije. Opet trka s vremenom u kišnoj noći. Lažna uzbuna. Ponovo lažna uzbuna. Uzbuna zvana lisica. Imali smo alarm sad negdje u 12 ili 00:30 u noći i došli smo na mjesto, pronašli smo zapravo da nijedna zamka nije bila ukinuta, nego da nam je lisica, najvjerojatnije lisica što bi drugo, pregrizla kabel od alarma na jednom mjestu i sad ga mi pokušavamo ponovo spojiti tako da imamo ponovno sustav u funkciji. Tu moraš biti električar, ne samo biolog. Nakon još nekoliko dana čekanja, meteorolozi najavljuju obilne snježne padavine, radi čega neće biti moguće doći do naših zamki. Zato odlučujemo prekinuti kampanju i sve ponoviti na proljeće 2013. godine, računajući da će, nakon zimskog sna, medvjedi biti gladni i manje oprezni. Medo nas je nadmudrio, nismo ga uspjeli namamiti i uhvatiti. Kažu da je proljeće najljepše godišnje doba, da budi život i donosi radost. Topli zraci proljetnog sunca probudili su uspavanu prirodu. A i našeg medu koji je svoj brlog zamijenio zelenim poljima i sjenama visokih bukvi i hrastova. U Nacionalnom parku Una proljeće podsjeća na slikara koji svojim bojama ukrašava i oživljava sve što dotakne kistom, a zvukovi koji dolaze sa svih strana stvaraju divnu melodiju
i najavljuju novi život. Aprila naredne godine isti tim je ponovo na okupu. Odlazimo na teren, još odlučniji da nadmudrimo našeg Medu. Ovaj put umjesto ribe pokušat ćemo sa uginulom ovcom. Očekujemo da će proći nekoliko dana dok medvjed opazi Meku i možda joj priđe. Sutra je 1. maj, praznik, i profesor Kusak odlazi u Zagreb. Prema dogovoru, u Bihać stiže 2. maja i tada dolazi naš prijatelj iz Sarajeva, koji rukuje specijalnom puškom iz koje se ispaljuje sredstvo za uspavljivanje. Plan je da budemo u pripravnosti narednih 7 dana, očekujući našeg Medu. Ali medvjed je vrlo sumnjičav i oprezan. U to smo se već uvjerili. Nikada ne dolazi do zamke dok potpuno ne iščeznu ljudski mirisi oko Meke, a to obično potraje 3 do 4 dana. Međutim, sa medvjedom se nikad ne zna i iznenađenja su uvijek moguća. Istu noć, u prvim minutama 1. maja, stiže signal o aktiviranju zamke. Prva pomisao, opet lažna uzbuna. Ipak, za svaki slučaj do zamke odlazi jedan od rendžera da provjeri o čemu se radi i pregleda nadzornu kameru. A onda, neočekivano zvoni telefon i naš rendžer javlja. U zamci je veliki medvjed. Iznenađenje, oduševljenje, a onda briga kako ćemo se organizirati. Mi u Bihaću, profesor Kusak u Zagrebu, doktor veterinar Vedad Škapur i puška za uspavljivanje u Sarajevu. Telefoni zvone. Nastaje trka sa vremenom. U rekordnom vremenu stižu naši prijatelji iz Zagreba i Sarajeva. Ponovo smo na okupu i u zoru krećemo da se sretnemo s našim Medom. Odlučujemo prići zamci sa druge strane, preko Pilipovića Drage, da što manje uznemirimo uhvaćenog medvjeda. Zovni me, idemo vama tamo. Moja sva oprema stoji u sefu. Put je loš, ali to je sada manje važno. Treba što prije stići do medvjeda. Vi ćete vjerojatno ostati tu, još četvro komotno stane u auto, ne? Moramo ići vidjeti kakva je situacija s Medom. Znači ti ćeš voziti i kasnije kad budemo prelazili za pucanje. Dakle, morat ćemo dogovoriti točno strategiju dokle se ide, kako okrenuti auto da bude dobro za pucanje, ne? Brz dogovor i profesor polako prilazi vozilom da procijeni veličinu uhvaćenog medvjeda, kako bi mogli ispravno odrediti potrebnu količinu sredstva za uspavljivanje. Mi ne možemo pucati kroz ovo nikako, ne? Moramo doći skroz. Kroz ovo tu, ne? Neće. Nije do sad. Mi ćemo morati skroz tamo do potoka doći i čekat pravi trenutak, a ona će biti, ona će se skrivati, ne? Da. Ajmo nazad. Sad moramo pripremiti pušku za uspavljivanje s narkotikom i bitno je za sada da medvjeda što ranije uspavamo, da on zaspi, da bude miran i da ga možemo pregledati, jel da idemo svojim tokom, da radimo to. Napravit ćemo kombinaciju zaletila i domitora. Koliko domitora? Imamo, omjer mora biti određeni, ne?
To moram pogledati u tablicu. Proračun, priprema puške i specijalne strelice koja sadrži sredstvo za uspavljivanje. Da. Ok, ajde Vedo, ti sjedni tu iza vozača. Ok. Radi sigurnosti, u slučaju da se medvjed oslobodi zamke, prilazimo vozilom iz kojeg će doktor veterinar Škapur pokušati pogoditi medvjeda. Ne ludira se. Sam bio, da? Samo gricka nešto. Stavi cijev kroz prozor Vedo. Nazgor dešnjak ti si, jel? Aj sad polako natrag. Bez žurbe. On ne može do nas. Polako. Molim ćemo do potoka. Znači stiru izaći? Da, stiru do potoka. Ovdje. Dobre. Ok, polako. Još. Čekaj. Ne vidi on se. Stani. Ok, nije zinka. Polako. Evo, još Harise. Još. Stani. Vedo, čekaj svoj trenutak. Nemoj se žuriti. Dobro se uhvatio. Plečka. Polako. Hitac i pogodak. Dobre. Dobro se uhvatio. Plečka. Polako. Dobro se uhvatio. Sada treba čekati 15 minuta dok sredstvo počne djelovati i medvjed padne u san. A sad je evo kolega Vedad upucao medvjeda sa strelicom, sredstvom za uspavljivanje. Sad čekamo da on zaspi, treba 10, 15, 20 minuta da on zaspi. Gdje će biti da je mužja? A dobro, gdje me? Dole, dole. Prošlo je 15 minuta i profesor Kusa kreće da provjeri da li medvjed spava. Da li je stvarno zaspao ili se pritajio i možda vreba priliku za skok. Sa medvjedom nikada niste sigurni i ništa se ne smije prepustiti slučaju, zato što se radi o izuzetno brzoj, snažnoj i nepredvidivoj životinji. Dobro spava, znači morat ću prići blizu i sa nekim štapom ga dirati i vidjeti kako reagira.
Ne smijemo ni pomisliti šta bi se desilo da je prilikom postavljanja zamke napravljena neka greška i da je zamka popustila od snažnog trzaja. Na našu sreću, zamka je izdržala. Ovaj medvjed je očito u punoj snazi, znatno jači i izdržljiviji nego što smo računali, a predviđena doza nije djelovala prema očekivanju. Odlučujemo se za još jedan hitac, sada puhaljkom, u kojoj je strelica sa 50% količine sredstva za uspavljivanje koje je dobio u prethodnoj dozi. Ponovo čekamo da sredstvo djeluje. Za svaki slučaj valja opet provjeriti i biti siguran da medvjed čvrsto spava. Sada je sve u redu. Medvjed se prekriva mrežom i oslobađa zamke. Cijeli tim dolazi, iznosimo medvjeda do čistine radi pregleda, mjerenja i obilježavanja. Smeđi medvjed je vrlo jaka životinja. Zdepasto tijelo mu je pokriveno dugom dlakom i podlakom, koja je ljeti rijeđa. Boja dlake je uglavnom smeđa i varira u raznim nijansama smeđe boje, od sivo smeđe preko boje čokolade do tamne, gotovo crne boje. Hrbet je pokriven tamnijom bojom, koja na ramenoj grbi često bude gotovo potpuno crna i u hodu se diže i spušta, dajući medvjedu još veći i opasniji izgled. Ukupna dužina tijela može dostići 280 cm i završava kratkim repom. 190. Koliko je? 190. Od 200? Visina može biti i do 150 cm, a dostiže težinu i do 350 kg i može vući plijen iste težine. Glava je krupna sa malim očima, kratkim zaobljenim ušima i snažnom gubicom u kojoj su smještena 42 zuba sa jakim i velikim očnjacima. Iako je razlika u dužini tijela između polova mala, mužjak može biti i 2 puta teži od ženke, koja je nježnije građe. Idemo na glavu. Po prehrani je svežder. Gotovo 95% svojih prehrambenih potreba zadovoljava hranom biljnog porijekla, jagodama, kupinama, voćem, raznim bobicama i travom, a u jesen za prikupljanje zimskih zaliha potkožne masti. Glavna hrana su mu plodovi bukve. Imamo na glavi još ove mjere. Gdje mi je ova pomoćna mjerka? Daj mjer. Kada je u prilici, hrani se i drugim životinjama, kukcima, ribama, strvinom, malim sisavcima, a nekada i većim životinjama. Zbog svoje snage, veličine i nepredvidljivog ponašanja, mrki medvjed se dugo smatrao prijetnjom ljudima i stoci. U stvari, medvjedi obično izbjegavaju svaki kontakt s ljudima, ali mogu se agresivno ponašati u odbrani ako su iznenađeni i ne mogu pobjeći ili pronaći zaklon. Međutim, majka sa mladuncima može biti posebno opasna, naročito ako procijeni da joj je podmladak ugrožen. Medvjed nije nimalo naivna zvjerka, visoke inteligencije, odličnog njuha, nadasve lukav i oprezan, naoružan snažnim kandžama i nevjerovatnom snagom.
koja mu omogućava da lomi manje drveće i prevrće teško kamenje u potrazi za hranom. Jednim udarcem šape u stanju je biku slomiti kičmu. Brzina je svakako jedna od njegovih važnih osobina. Može trčati brzinom i 60 km na sat, a u startu je brži od konja. Smeđi medvjed je najbolji i najjasniji pokazatelj sačuvane prirode i sam je dio cjelokupnog ekosistema, uglavnom vezanog uz šumske zajednice brdskog i planinskog pojasa. Vodi usamljenički život, osim u doba parenja, koje počinje krajem maja, a završava početkom jula. Nije teritorijalna vrsta. Veličina životnog prostora varira od nekoliko desetaka pa do nekoliko stotina kvadratnih kilometara. Unutar svog životnog prostora jedinka se kreće zavisno o dostupnim sezonskim izvorima hrane. Mužijanci imaju veće životne prostore u odnosu na ženke. Tako prostor jednog mužijaka može pokrivati životni prostor više ženki, dok se životni prostor jedinki istog spola u pravilu malo preklapaju. Prilikom stavljanja ogrlice, pomoću koje se vrši telemetrijsko praćenje, vrlo je važno uzeti u obzir varijacije u masi medvjeda, jer do zime može povećati težinu i do 30%, radi čega dužina ogrlice mora biti pravilno podešena kako ne bi stvarala probleme medvjedu tokom hranjenja. Ljeto, zima, jer tokom ljeta medvjedi mršave, u jesen se debljaju, sad još dok je sezona parenja, sad Telemetrija, kao savremena metoda, nudi jedinstvene prednosti, jer je putem satelita moguće postići praćenje kretanja životinja na velikim područjima i načiniti procjenu korištenja staništa i veličine prostora koje koriste. Ogrlica je postavljena, još preostaje njeno aktiviranje i provjera funkcije. Za potrebe biohemijske i DNK analize, te utvrđivanja zdravstvenog stanja medvjeda, potrebno je uzeti krv i izvršiti kompletan veterinarski pregled i mjerenja. Genetskim analizama uzoraka moguće je individualno prepoznavanje jedinki, a iz toga je moguće izračunati trend i veličinu populacije. Genetske analize se koriste i za istraživanje genske raznolikosti, koja je važna za sposobnost preživljavanja populacije. Na relativno kratkim i snažnim nogama nalazi se po 5 prstiju, koji istovremeno sa tabanom dodiruju tlo, radi čega hoda punim stopalima, baš kao i čovjek. Prsti završavaju jakim pandžama, koje se ne mogu uvući, a na prednjim nogama su duge oko 5 do 6 cm i njima medvjed raskopava zemlju, trule panjeve i mravinjake, ubija i kida plijen. To je ime, a Šifra. šifra Ko jedan? On je prvi. BIH01. BH01, da. Da, BH. Tako. Ja ne znam je li BH iko. Ne, nije. Ja mislim da nije, ovo je prvi u Bosni. BH01, Ljutoč. Naš medo dobija ime i od danas je Ljutoč BH001. Stavim 001, da ima ono. Ime je dobio zato što je uhvaćen podno velikog ljutoča. Kum je bio Željko Mirković Grga, a direktor Nacionalnog parka Una, Amarildo Mulić, prihvatio ovo ime. Doktor veterinar Zekerijah Alagić pod kožu je stavio čip za identifikaciju, a na uho markicu i tako trajno obilježio našeg medu. Ko bi rekao da tek okoćen medvjed, slijep i bez dlake, težak svega 350 grama, izraste u ovako veliku i snažnu životinju tešku 200 kilograma. Ovdje iza nas je medvjed kojeg smo obradili, znači
u spavanje, još spava, a stavili smo mu ogrlicu za GPS praćenje, uzeli uzorke i tjelesne mjere i sad čekamo da se probudi. To je bio jedan mužjak 200 kg težak koji je, koliko smo mi upoznati, prvi medvjed koji je u Bosni i Hercegovini obilježen GPS ogrlicom i bit će praćen iduće 2 godine ovdje u području Nacionalnog parka Una, to jest i šire, vidjet ćemo kud će se sve kretati. Moram prvo da kažem da mi je čast što sam učestvovao u ovom projektu koji je pionirski u smislu obilježavanja medvjeda GPS ogrlicama. Ovo je stvarno jedan projekat koji je evropskih razmjera i drago mi je da je početak baš u Nacionalnom parku Bihać i da rade takvi stručnjaci kao što je sa Zagrebačkog univerziteta profesor Kusak i profesor Huber. Ja sam ovdje učestvovao u projektu, bio sam mali, jedan kotačić u smislu materijalno-tehnički ove opreme koju je potrebna za rad prilikom obilježavanja medvjeda GPS ogrlicama, a tako isto i hemijskih preparata. Čekamo da se Medo Ljutoč probudi, kako bi se uvjerili da je sve u najboljem redu. Međutim, kada se probudio, Medo Ljutoč bio je vrlo ljut. Dovoljno je bilo da ga naš snimatelj Denjo neoprezno pogleda u oči. Pokret vozilom i drama. Ne. Pogas, vratu ribac. Hajde rikvrc. Hajde, rikvrc. Ne može on trčati za nama. Ljutoč je opravdao svoje ljuto ime i pokazao da je neustrašivi kralj šume. Na našem vozilu je ostavio svoj potpis i pokazao s kojom snagom raspolaže kada tvrdi lim probija očnjacima kao papir. Od danas, 1. maja 2013. godine, njegovo kretanje i način života se prati 24 sata dnevno, modernim GPS sistemom za praćenje divljih životinja i njihovih aktivnosti. Ovaj sistem omogućuje naučnicima lakše i efikasnije praćenje životinja u prirodi, te razumijevanje njihovih životnih procesa kroz prikupljanje, analizu i obradu podataka. Na temelju tih podataka pruža se mogućnost donošenja relevantnih zaključaka o životnim procesima divljih životinja, koje se promatraju prilikom terenskog i znanstvenog istraživanja. Medvjed Ljutoč je do ulaska u brlog, kraće ili duže, boravio na ukupno 478 lokacija. Tokom razdoblja praćenja 5 puta je preplivao rijeku Unu.
Na 313 lokacija je boravio u BiH, a na 165 lokacija je bio u Hrvatskoj i kretao se na području većem od 400 kvadratnih kilometara, a na svome putu prevalio je skoro 1000 kilometara. Da li ga je ljubav vodila 5 puta u Hrvatsku, možemo samo pretpostavljati, ali na osnovu prikupljenih podataka možemo zaključiti da je naš Medo nemirnog duha, u stalnom pokretu i da se redovno vraća u šire područje Velikog Ljutoča i Nacionalnog parka Una, gdje je vjerovatno i rođen. Praćenjem kretanja medvjeda tokom decembra 2013. utvrdili smo da se signal duže vrijeme emituje sa istoga mjesta, što je bio znak da je naš medvjed zabrložio. Odlučili smo da pokušamo pronaći lokaciju na kojoj se brlog nalazi pomoću VHF prijemnika i radiosignala, koji odašilje ogrlica, jer za vrijeme boravka medvjeda u zatvorenom prostoru brloga dolazi do gubitka GPS signala, što onemogućava određivanje njegovog geografskog položaja GPS prijemnikom. Započeli smo obilazak područja Ljutoča sa svih strana, u pokušaju da lociramo tačnu poziciju brloga i pokušamo do nje doći. Proces terenskog praćenja oslanja se na VHF radio uređaj smješten u ogrlici, te antena uz pomoć kojih se vrše mjerenja radiosignala s različitih pozicija. Nakon izvršenih mjerenja možemo jednostavno locirati medvjeda u brlogu korištenjem programski ugrađenog matematičkog algoritma triangulacije. Ovaj algoritam na osnovu izvršenih mjerenja određuje lokaciju životinje, a rezultat se grafički prikazuje na karti i pohranjuje u mobilnu bazu podataka. Brlog je po pravilu smješten na području koje je pod slabim ljudskim utjecajem. Medvjedi zimuju u šupljim stijenama ili na tlu među korijenjem velikog drveća. U zimskom snu tjelesna temperatura im pada, te rad srca znatno usporen. Ženke u brlogu kote mlade i hrane ih svojim bogatim mlijekom. Međutim, kada je u pitanju Medo Ljutoč, ništa nije jednostavno i po planu. U podnožju i nižim predjelima snijeg se potpuno otopio, ali na višim i sjenovitim kotama snijeg se duže zadržava i otežava kretanje. Idući prema vrhu Ljutoča, nailazimo na brojne tragove srna, divljih svinja i vukova. Napokon dobijamo signal na našem radio uređaju, ali izgleda da smo zakasnili. Na samoj planini Ljutoča tu je imao brlog, ali izgleda da je izašao iz brloga i da smo biti zakasnili da bi ga našli u brlogu, jer se pomakao iz mjesta gdje je zadnje bio prije nego je nestao signal, znači prije više od mjesec dana. Prema podacima telemetrijskog praćenja, zaključujemo da je Medo Ljutoč danas napustio brlog, u kojem je bio više od mjesec dana. Nastojimo doći što bliže do mjesta koje je GPS-om označeno kao lokacija brloga, ali snijeg na padinama, klizav teren i velike strmine su prevelik rizik i odlučujemo sačekati da se snijeg potpuno otopi i teren osuši, kako bi nastavili potragu za brlogom. Sada, kada znamo približnu lokaciju, uvjereni smo da ćemo u narednom pokušaju biti uspješniji i napokon doći do brloga. Snijeg se otopio i sada je moguće prići lokaciji koja je pomoću GPS koordinata označena kao tačka na kojoj je medvjed neprekidno boravio preko mjesec dana. I uvjereni smo da ćemo na toj poziciji pronaći njegov brlog, što sa naučne tačke gledišta spada u jednu od bitnijih aktivnosti kroz proces praćenja. GPS uređaj nas je vodio do teško pristupačnog dijela Velikog Ljutoča, a kretanje po izrazito strmom terenu je bilo teško i na momente rizično. Na ovo mjesto
ljudska noga do sada vjerovatno nije kročila. Ovdje je očito bila ležao muški, prije negdje. Nježno znači. Nakon pronalaska brloga slijedio je ulazak, uvlačenje u brlog, što predstavlja poseban postupak i doživljaj. Fotografisanje svih detalja, mjerenje tunela i mjesta gdje je medvjed ležao, kao i skiciranje tlocrta kompletne špilje. U ovom slučaju špilja je sadržavala 3 prostorije, koje su služile kao brlog, 2 sekundarne i 1 primarnu, koja je locirana na kraju špilje. Zanimljivo je da medvjedi nikada ne koriste istu špilju u kojoj će zabrložiti tokom zimskih mjeseci, što ne znači da isti brlog neće koristiti neki drugi medvjed. Ovdje u Nacionalnom parku Una pratimo jednog obilježenog medvjeda, mužjaka, nazvanog Ljutoč. Sada će biti skoro godinu dana i kroz to vrijeme se veliki broj njegovih položaja odredio u pomoć satelitskog praćenja, to su takozvani GPS sateliti, to je jako lijepo, pokušava svakih 2 sata odrediti gdje je životinja. U tom vrijeme sam kretao na velikom području koji je 400 kvadratnih kilometara, naravno izlazio je izvan Nacionalnog parka Una, čak je u Hrvatsku nekoliko puta prešao preko Une i vratio se, a upravo danas smo tražili njegov zimski brlog ove zime od 2013. na 2014. To je ovdje baš na brdu Ljutoč, gdje inače vrlo rado se vraćao i na nekim mjestima često boravio, ali smo našli upravo sada mjesto gdje je proveo dobar dio zime. Nije dugo bio u brlogu, ali zima isto nije bila duga, da se u nekoliko navrata vraćao u to mjesto, a u jednom komadu je proveo nešto manje od mjesec dana. Brlog je baš lijepi, tipični medvjeđi brlog, a uvijek je to u prirodnim stijenama koje imaju vrlo zanimljiv i dinamičan oblik, tako da smo našli nekoliko prostorija koje je koristio čak 4 različita ležaje udubljenja. Očito je jedno leže koje je najviše koristio, to je bio i najdublji, 15 metara duboko u usjeku u stijeni. Tamo je nešto trave navukao da mu bude ugodnije, a kad je vjerojatno bilo ljepši dani ili kad je htio malo gledati, onda je išao na leže koje je bio čisto kod izlaza iz toga brloga. Mi se nadamo da ćemo tog medvjeda još pratiti dok se ne napuni godinu dana, kad bi ogrlica trebala automatski otpasti i da ćemo kompletirati priču o toj praćenju tog medvjeda. Dobro je imati što više telemetrijskih podataka o životinjama, jer tada zbilja vidite kuda se sve kreću, koje im prirodne, a naročito antropogene zapreke sprječavaju kretanje i gdje im je eventualno problem za njihove životne potrebe. A to je za nacionalni park isto važno, ono što smo i prije znali i očekivali da nijednoj životinji pojedinačno iz tih skupine velike zvijeri nije nacionalni park dovoljno velik, kako god je on velik, ali nije dovoljno velik da cijeli život bude unutar parka, izlazi van, naravno tamo je drugi režim gospodarenja, pa su izloženi lovnom gospodarenju, to sve treba imati na umu i nadamo se da to sve daje jednu korisnu sliku za budućnost upravljanja samim parkom i okolnim područjima. Iz toga mogu izaći ideje gdje bi bilo poželjno širiti park, kako se takove ideje ikada jave. Nadalje, mi želimo, i to ovdje dogovaramo kako da se provodi monitoring, dakle jedno kontinuirano praćenje prvenstveno velike zvijeri, to su medvjed, vuk i ris, ali i drugih životinja. Jer sa samo stalnim praćenjem gdje se pojavljuju, koliko učestalo, može dobiti neke ideje o njihovom statusu, a ono što je naročito važno, trendu populacije. I tako, naša priča o Medi Ljutoču je zaokružena. Postignuti su vrijedni naučno-istraživački rezultati, a Medo Ljutoč BH001 postao je dio istorije Nacionalnog parka Una i prva telemetrijski praćena životinja u Bosni i Hercegovini. Mi mu želimo da u miru i medvjeđem zadovoljstvu proživi svoj puni vijek.